čitanjem, kako komentirate izjavu premijerke Republike Srbije na televiziji jučer da su Hrvati etnički očistili Hrvatsku i citiram da ne postoji etnički čišća država u Evropi? Ne komentiram to jer njezine izjave politički nemaju nikakvu težinu, to je nebitno. Ono što radi Vučić i oni koji to rade za njega, to je bitno i žao mi je što to rade, jer to opet nas stavljaju u glupu poziciju. Dakle, Vučić se sad mora boriti s nekakvim fantomima neispunjenih obećanja, promjene, totalne promjene političkog kursa u Srbiji, odmicanje od Putina, bijega od Putina, od Rusije. Dobro, nisu uveli sankcije, ali sve drugo kao da jesu. Dakle, Vučić je pregazio neke od temelja vjere srpske vanjske politike i općenito državne politike u zadnjih barem 30 godina. Ne više od toga jer to srpsko-rusko bratstvo nije baš povijesna konstanta. Dakle, to dolazi u valovima. Kako kad? Dakle, zadnjih 20-30 godina oni su si predobri, praktički Srbija ne postoji bez Rusije. Sad se to raspalo, odnosno Vučić je morao birati. Uglavnom je izabrao, nije. Dakle, podvukao je nekakvu, odnosno stavio je nekakvu crtu, nije uveo sankcije, ok, dobro, njihov izbor. I sad za to treba naći nekakvo opravdanje, nekakvu protutežu, gdje ćeš slađe nego u Hrvatskoj i u odnosima s Hrvatskom. To je najsigurnije, ali će biti skupo ovoga puta za Vučića. Nažalost, bit će skupo. Jer Hrvatska preko tih gluposti ne može prelaziti cijelo vrijeme.